I Županja je izabrala najbolje sportaše i sportski kolektiv u 2015. godini. Svečano proglašenje najboljih održano je u Županjskoj gradskoj vijećnici, a laskav je epitet namijenjen najboljem sportašu pripao je nogometašu Marku Pejakoviću, članu Radničkog nogometnog kluba Sladorana. Pa gledaj, to mi je prvo ovako priznanje u karijeri, međutim, puno mi znači, međutim, ipak je nogomet timski sport i uvijek gledam da znači da je ekipa na prvom mjestu. A prvo mjesto su u kategoriji perspektivnih sportaša, odlučila je tako Komisija za djelatnosti iz područja sporta, podijelili rukometaš Mihael Doknjaš i šahist Stjepan Dabić. Nadalje, najboljim sportskim djelatnikom proglašen je Branko Maričić, član nogometnog kluba Graničar. Posebno priznanje dodijeljeno je ženskoj kadetskoj ekipi nogometnog kluba Graničar, a najbolji županjski klub u prošloj godini od sinoć je i službeno šahovski klub Sladorana. Lijepo je biti proglašen najboljim sportskim kolektivom, pogotovo kad slavimo 60 godina nastanka kluba, nekih možda 2-3 godine manje rada, u ratnim vremenima nije se radilo u klubu. Nagrađenima su čestitke za postignuća uputili predsjednik Komisije za djelatnosti iz područja sporta Vladimir Zlatarić, predsjednik gradskog vijeća Gabriel Galović, te dakako i županjski gradonačelnik Davor Miličević. Sportašima ovo je jedna potica za buduće, da neko vodi računa o njima, a mislim da su svoje nagrade koje su dobro zaslužili. Iz gradskog proračuna prošle godine za financiranje sportskih udruga, moglo se čuti, izdvojeno je 925.000 kuna. Ove godine predviđeno je nešto manje, što ne znači da rebalansom proračuna i ovogodišnji iznos namijenjen županjskom sportu neće biti na prošlogodišnjoj razini.